Već odlučite na branje šparoga, možda uberete i pokoju gljivu. Mnogi od vas uživaju u jelima od gljiva, ali danas ćemo vam gljiva predstaviti na sasvim neuobičajen način za nas laike. S nama je doktor znanosti, gospodin Ivan Jakopovich. Govorit ćemo o ljekovitim gljivama. Dobar dan, dobrodošli. Tradicionalna medicina već stoljećima koristi gljive, odnosno neke supstance iz gljiva, za liječenje određenih bolesti. O čemu se radi? Pa evo ovdje od preko 300 vrsta koje poznaje tradicionalna kineska medicina, ovdje imamo svega 5-6 vrsta ljekovitih gljiva, neke od najpoznatijih. Inače, kineska medicina sa tradicijom od preko 5000 godina ima golema iskustva na stotinama miliona ljudi sa upotrebom određenih vrsta gljiva za zaštitu zdravlja. A znanstvena istraživanja u zadnjih 50 godina potvrdila su ta stara znanja o izuzetnim antitumorskim, antivirusnim i drugim efektima određenih gljiva. A koje ste nam gljive tu da vidimo donijeli? Pa, o kojim gljivama riječ? Evo recimo, ovo su šitake, jedna od kultnih gljiva Dalekog istoka. Sad se mogu naći, odnosno uzgajaju se i kod nas. Ova ovdje velika sjajna je Ganoderma lucidum, također jedna od tih kultnih gljiva sa izuzetnim svojstvima. Neke druge ćemo spomenuti u vezi sa konkretnim efektima. Rekli ste da se određene vrste bolesti liječe s određenim gljivama. Neke bolesti, osobito tumorske, recimo, su nam interesantne. Na koji način djeluju gljive? Određene gljive imaju vrlo jako imunostimulacijsko djelovanje i na taj način onda i vrlo jako antitumorsko djelovanje. Pojedine tvari iz gljiva koče, recimo, rast tumora 70 do 100%, istodobno stimuliraju rast zdravih stanica. Ja bih možda samo spomenuo dvije činjenice. Prva od njih je da u zemljama Dalekog istoka, u Japanu, u Kini, već desetljećima postoje službeni registrirani antitumorski lijekovi iz određenih gljiva koji su dio redovne terapije tumora. A što se tiče naših hrvatskih istraživanja i iskustava, mi smo tu uz bok svjetskoj razini u toj oblasti. Prvo istraživanje u suradnji Instituta Ruđer Bošković i poduzeća dr. Myko San zdravlje iz gljiva pokazalo je da neki ekstrakti izuzetno jako koče rast tumorskih stanica, a miševi sa uznapredovalim tumorima živjeli su toliko dulje da to odgovara godinama ljudskog života. Sad je u toku drugo istraživanje pod sponzorstvom Ministarstva znanosti, također zajednički projekt Instituta Ruđer Bošković i poduzeća dr. Myko San. Ispitujemo 30 vrsta gljiva na antitumorske efekte. Od toga ću samo za ilustraciju ova ovdje sjajna gljiva, znači Ganoderma lucidum i ovaj ovdje mali šampinjon Agaricus brasiliensis, nažalost nije naš domaći, nego endemski u Brazilu, ali se uzgaja u svijetu, pokazale su da potpuno zaustavljaju diobu tumorskih stanica. A što se tiče iskustava na ljudima, prošle jeseni na 4. međunarodnoj konferenciji o ljekovitim gljivama, gdje bilo nas 300 znanstvenika i stručnjaka iz 50 zemalja, ja sam prikazao analizu iskustava sa 105 slučajeva karcinoma dojke i 51 slučaj karcinoma debelog i završnog crijeva. Vrlo uznapredovali. Ti ljudi su uz redovnu standardnu onkološku terapiju uzimali visoke doze ekstrakata iz gljiva prosječno 40 do 80 dana. Rezultati su znatno bolji nego samo sa standardnom terapijom. Nažalost, nemamo vremena da ih detaljnije prikazujemo, ali oni su toliko uvjerljivi da je očigledno da dodatak mikoterapije znači da će ti ljudi umirati rjeđe, da će živjeti dulje i sa boljom kvalitetom života. Dobra vijest. Što je s virusima? Mehanizmi djelovanja određenih tvari iz gljiva protiv virusa u biti su isti imunostimulacijski kao antitumorski. To konkretno znači, pokazala su različita istraživanja, da se koči, otežava prodor virusa u zdravu stanicu, a u slučaju kad već dođe do prodora virusa, znači do infekcije, tada se otežava umnožavanje virusa u stanici. Prema tome, gljive i ekstrakte iz njih možemo koristiti i kao preventivu od virusnih infekcija i za savladavanje i brži oporavak kad do toga već dođe. Tako da, na primjer, u Japanu, u Kini,
još nekim zemljama postoje službeni antivirusni lijekovi, recimo, koji se koriste kod hepatitisa, AIDS-a sa vrlo značajnim rezultatima. Još veliki postotak ima krvožilnih bolesti, zasigurno imamo i tu rješenje iz gljiva. Pa to je u stvari najčešći uzrok oboljevanja i smrti suvremenog čovjeka, uključujući i kod nas u Hrvatskoj. Pojedine tvari iz pojedinih gljiva, što je na Dalekom istoku poznato tisućama godina, jako pomažu kod uravnoteženja krvnog tlaka i poboljšanja cirkulacije. Druge tvari opet reguliraju razinu masnoća, snižavaju previsoku razinu kolesterola, triglicerida. Treće opet utječu na regulaciju šećera. Na taj način se usporava taj prirodni proces ateroskleroze, koji je onda glavni uzrok krvožilnih bolesti, uključujući i najdrastičnije kao što su srčani infarkt, moždana kap. Tu gljive i tvari iz njih mogu pomoći i kao prevencija od nastanka bolesti i ubrzati oporavak čak i poslije tih najtežih bolesti. A što je recimo sa Alzheimerovom bolešću? Ovdje imamo za ilustraciju jedno zaista čudo prirode. Ovo je gljiva, ovi primjerci su uzgojni pa sušeni. Uh-huh. Ovo je gljiva Hericium erinaceus. Raste i kod nas, vrlo je ukusna, ali vrlo rijetka. U toj gljivi su najnovija istraživanja otkrila erinacine, grupu tvari koji su do sad najjači poznati stimulans pojačanog lučenja faktora rasta živaca. Uh-huh. Taj faktor rasta živaca je bjelančevina bitna za normalno funkcioniranje živčanih stanica, pogotovo za kretanje, provođenje signala između njih. Postoje neka najnovija istraživanja i praktični pokusi u Japanu koji su pokazali vrlo značajne potencijale za pomoć kod usporavanja i ublažavanja čak i najtežih bolesti kao što su Alzheimerova, Parkinsonova, multipla skleroza i slično. Vjerujem da smo zainteresirali brojne naše gledatelje ovog trenutka i sad za kraj samo jedno pitanje koje se nameće, a to je kako ćemo, hoćemo li sami, ne možemo sami naravno odabrati terapiju, kome se možemo javiti, trebamo li pomoć stručnjaka da bismo točno ciljano znali što uzimati i možemo li to uzimati, već ste djelomično odgovorili na potrebi s redovnom terapijom. Pa prvo korisno je jesti one ljekovite gljive koje su jestive, jer neke nisu, neke su tvrde i tako, ali su vrlo ljekovite. Tu su prije svega šitake, pa naše bukovače, šampinjoni. Pojedine samonikle gljive iz prirode pod uvjetom da ih dobro poznajemo, da ih možemo determinirati. Međutim, za pune efekte korisnije dobre ekstrakte, zato što te jake i djelotvorne tvari u gljivama, nažalost, nisu prisutne u velikoj koncentraciji. Tako da za prave preparate, pravu dozu, najbolje je konzultirati stručne specijaliste koji se time bave. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru i na ovim informacijama.